Evo ga, lijep vam pozdrav poštovani gledatelji Sport Klub televizije, ljubitelji sportskih podcasta. Došli smo još jedanput na svoje, dakle svakodnevno pratimo hrvatske sportaše, hrvatske trenere, uspjehe hrvatskog sporta. Nekako smo u posljednje vrijeme, meni je žao, zaobišli odbojku, ali mislim da smo ja osobno našli onako pravoga gosta, jednog ljubitelja odbojke kroz cijeli svoj život koji, ja bih rekao, ide leći sa odbojkom i diže se ujutro razmišljajući o toj odbojci, gospodin Rade Malević. Ako sam dobro kazao, nisam sigurno ništa. Naš odbojkaški trener trenutno Zagrebačke Mladosti, pa vas pozdravljam u domu odbojke, Bojan Stranić, koliko vidim. Pozdrav vama i hvala na pozivu. Hvala vam što ste se odazvali. Prije svega, eto, već smo mjesec i pol dana nekako pokušavali dogovoriti ovaj razgovor vezan uz odbojku, ne samo odbojkaškog kluba Mladost, nego općenito hrvatsku odbojku i svjetsku odbojku. Međutim, eto, tamo negdje oko vašeg rođendana, kada ste napunili 63. Bilo je nekih zdravstvenih problema, ako to nije privatna stvar. Pa radi se o jednom problemu, ajmo reći, protočnosti krvnih žila koji je ispitan do konca i za sada nema nikakvih problema i nije znak za uzbunu. Još uvijek je rano. Odlično, evo, hvala Bogu, pa to su lijepe vijesti. S obzirom na stanje kakvo je u svijetu, evo, ja mislim da profesionalna odbojka, vi me ispravite ako krivo govorim, nikada nije stala. Koja je količina natjecanja u tome sportu da nikada nije stala ovako dugo što se tiče natjecateljske odbojke? Puna 3 mjeseca. Pa definitivno, ja ću samo nabrojati neke, ajmo reći, bitne te priče. To su Liga prvaka, prije svega Europe, završnica, onda ta Europska liga na razini nacionalnih timova, Svjetska liga, Grand Prix žena, isto tako seniorki, tako da olimpijadu uopće ne treba zapravo ni spominjati. Odbojka koja je zapravo 12 mjeseci uvijek živjela, što klubski, što sa nacionalnim timovima, doživjela, evo, jedan, kako bi rekao, stop koji traje i koji će vrlo vjerojatno trajati, nadam se. U planu i programu Europske i Svjetske federacije da se u 8. mjesecu igra prvenstvo Europe za juniorke, gdje bi mi kao država bili jedna od država domaćina pored Bosne i Hercegovine, međutim u ovom času je to potpuno neizvjesno obzirom na najnovija događanja vezano za ovaj virus koji je zapravo dobro me zaustavio cijeli svijet da normalno živi i da normalno radi. Da, jednostavno sve je stalo, pobudila se ona nada kako smo imali baš ovdje u Hrvatskoj, ne znam da li je to bilo nekih tjedan dana bez novo zaraženih, ali onda jedna nova buktinja koja definitivno opet mijenja stvari i bilo kakvu projekciju, a pogotovo tih dvoranskih sportova koji su definitivno, neću reći više oštećeni, ali da se organizirati i odbojka se da organizirati. Primjer je Grčka koja igra u ovo vrijeme sada svoje polfinale državnog, odnosno kupa, ne prvenstva, nego kupa, ali ti dvoranski sportovi pogotovo. Jednostavno, uvjeti su takvi koji su kompliciraniji. Vidite, tu su, ajmo ih nazvat, najstručniji ljudi po tom pitanju, naši epidemiolozi, šta oni kažu, tako ćemo se ponašati. Što se tiče Europe, opet postoje ti prirodni zakoni, zapravo savez, Evropski odbojkaški savez, koji se naziva CEV ili Svjetska federacija, zapravo vjerujem da su i oni u kontaktu sa najvišim stupnjem struke po pitanju epidemije i bit će onako kako oni kažu. Da, jednostavno treba stručno osoblje, dakle, slušati i prihvatiti njihove savjete, pa kako bude. Absolutno. Da bude. Da, ono što sam uspio saznati, znači, kada je bio period lockdowna, kada se zapravo nije smjelo gotovo izaći na ulicu, kako koja zemlja, zapravo europska zemlja, ali u onom povratku kada su odobrili treninge u Zagrebu se skupila lijepa
ajmo reći, jedan dio reprezentativaca, znam da je Žukovski bio ovdje, i Galić, i Sedlaček, i Rajić, da su trenirali u Domu odbojke. Možete malo to, kako su prošli ti treninzi, kako je bilo u tom periodu? Mogu. U tom periodu zapravo se, moram reći, to žestoko treniralo, obzirom na kvalitet ovih igrača koje ste vi spomenuo. Jel? Da. To su sve vrhunski igrači koji su i bili željni nakon karantena rada sa loptom u dvorani, i ti treninzi su doista izgledali sjajno. Mi smo za takve slučajeve uvijek bili otvoreni kao klub i uvijek ćemo biti otvoreni, i na taj način zapravo dati svoj doprinos tim igračima koji su zapravo najbitniji nacionalnom timu, da budu što više i što dulje u dobroj formi, misleći da će, pogotovo da će se igrati ta Evropska liga nacionalnih timova. Nažalost, to se nije ostvarilo, viša je sila u pitanju, ali sam odgovor na vaše pitanje, da su digli razinu treninga baš za 50%, to je istina, i drago mi je zbog ovih naših mladih igrača koji su imali šta vidjeti i naučiti, a isto tako mi je drago da sam vidio naše takozvane profesionalce, da su doista srčani bili i da su davali sve od sebe nakon duge pauze koju su imali. Jel? Nije bilo ni njima lako, a s druge strane i taj period koji su prošli u zatvorenim stanovima, gdje su trenirali na individualnom planu na snazi, zapravo nema puno veze sa odbojkaškim treningom, s loptom, sa skokovima, sa promjenom pravaca i tako dalje i tako bliže. U svakom slučaju, svi su zdravi, sve je dobro prošlo, i evo, mi smo se danas raspustili, a oni su opet otišli svojim putem. Ja čak mislim da je Daniel Galić ovih dana pripreman da se vrati u Saudijsku Arabiju, gdje je bio do početka ovog problema sa virusom, a za koji dan vjerujem da ide, tako da on kontaktuje stalno sa svojim klubom. Oni trebaju završiti, ja mislim, još 5 kola da završe prvenstvo, tako da, a ovi drugi mislim da su se ipak, ajmo reći, upustili malo na ležerniji način, da su otišli na odmor, na more i tako dalje. Da, ali meni interesuje... Prvo će se morati odazvati, konkretno znam za Marka Sedlačeka da 12. ovog mjeseca mora biti u Italiji, u Monci. Monci, da. Evo, ima još ugovor za sljedeću sezonu. Mislim da Žukovski bi sredinom ovog mjeseca trebao se uputiti ka Rusiji, još se tu, ajmo reći, dogovaraju kako, na koji način da izbjegne samo izolaciju koja je obavezna tamo 15 dana kad neko dođe sa strane. U svakom slučaju, zašto ovo govorim, definitivno će sezone u svim zemljama krenuti ranije, radi olimpijskih igara iduće godine, a i ovih nekih utakmica, konkretno finala Lige prvaka, odnosno završnice Lige prvaka u odbojci, koja je u planu da se održi negdje u 12. mjesecu, gdje će biti dosta pauza u prvenstvima, i kvalifikacija za prvenstvo Europe, gdje će biti sigurno 2 mjeseca pauze. Kažete? Mislim da je u siječnju da se kvalifikacije za prvenstvo Europe su stavili sad u siječnju. 12. mjesec, jer ipak se mora okupiti reprezentacija ranije, tako pričamo o prekidu prvenstava. Biće ga u 12. mjesecu sigurno, nakon Lige prvaka se nastavljaju kvalifikacije odmah za prvenstvo Europe iduće godine. Tako da će se morati ranije krenuti u svim državama da bi se zapravo mogle reprezentacije koliko toliko pripremiti za ove nastupe o kojima pričamo. Da, i to sve razmišljamo na taj način da sve bude zapravo, da zdravlje bude na prvom mjestu. Naravno, pod uvjetom da je struka, znači epidemiolozi svako na svojoj strani, u svakoj državi, a na koncu konaca u konačnici i u sportskim tim najvišim institucijama donesu odluku da je to moguće odraditi. A recite mi, jeste baš sa Rajićem, on je igrao ove sezone za Zagrebačku Mladost, onda je preselio u Bjelorusiju. Meni je interesantno, dakle, mi prenosimo, Sport klub televizija prenosi bjelorusko nogometno prvenstvo koje nije stalo,
hokejaška liga njihova nije stala, neki teniski turniri se igraju, ali mi je čudno kako im je prvenstvo stalo. Odbojkaško prvenstvo je zaustavljeno, nisu proglasili prvaka. To sam čitao da je Rajić kazao da je to neka... Ne, proglasili prvaka, što je logično, je ostalo još 7 kola do kraja. Znam da je Rajićeva ekipa osvojila kup Bjelorusije, ne posle početka takozvane karantene, jel? Zaustavljanja ostatka natjecanja. Oni su kao klub trenirali jedan period dok je, ajmo reći to, u Europi vladala zabrana treninga u dvoranama. Na kraju su ipak zaustavili prvenstvo i raspustili su igrače. I šta će se dalje događati, to ja u Bjelorusiji stvarno ne znam, ali u svakom slučaju ostala je priča da će se prenijeti rezultati iz prošle sezone, a to je zapravo potrebno radi evropskih kupova da se napravi, jel? Da. Tako da, evo, to je ono što ja mogu reći vezano za Rajića i Bjelorusiju. A kako vi gledate na naš turbulentni period sa Hrvatskim odbojkaškim savezom i ovim odlukama koje su padale kako treći, četvrti, peti mjesec, prvo zaustavljeno prvenstvo, proglašeni prvaci, pa se sve obustavilo, poništavanje te odluke, pa se opet sve vratilo, da se ipak sve završava, ali bez proglašenja prvaka, je li tako to otprilike? Sve ovo što ste vi sad rekao, mislim, to je tako kako ste rekao. I da. To je, blago rečeno, meni vrlo čudno, ne želim reći degutantno, ali na granici. Na granici. Šta je u cijeloj toj priči interesantno? Interesantno je to da se niti jedan od klubova u Hrvatskoj nije pozvao na bilo kakve dogovore, konsultacije i tako dalje. To je jedno. Druga stvar, da se ne ponavljamo, naš klub je dao zvanično i javno saopćenje gdje ni na koji način ne može prihvatiti odluku, tu prvu koja je bila, jel? Da jednostavno nije ni moralno ni u skladu sa nekakvim sportskim fair playom. I to je sukus cijele priče, znači ta odluka je bila dosta nepromišljeno donešena, na brzinu. Zašto, koji su razlozi, morat ćete pitati nekog drugog. U svakom slučaju, jednu stvar je bitno da znamo. Hrvatska muška odbojka ima mogućnost za iduću sezonu, znači sezona 2020-2021, prijaviti dvije ekipe u Ligi prvaka ukoliko to želi. Zašto? Zato što je Zagrebačka Mladost prošle sezone došla do kraja kvalifikacija, skroz do kraja kvalifikacija za Ligu prvaka i samim tim donijela puno bodova Hrvatskom odbojkaškom savezu vis-a-vis rejtinga klubova u Europi. I tako da, evo, to je jedna informacija koju trebate znati. Hrvatska muška odbojka, znači klubska muška odbojka, za iduću sezonu može, ukoliko to želi, prijaviti dvije ekipe u kvalifikacijama za Ligu prvaka Europe. Da, to je ponavljam, fantastična priča. Zahvaljujući bodovima koje naš klub donio prošle sezone. Tako je, to su one prekrasne pobjede protiv Polonije iz Londona, to je Posojilnica u drugome kolu, susret sa Benficom, jel tako, gdje smo odigrali čak u Lisabonu. Zapravo vi ste mi rekli da su možda oni malo iznenađeni bili sa Mladosti, ali da očekujete da će jako, jako teško biti u domu Bojan Stranić. Sjećam se da smo razgovarali da su to prekaljeni internacionalci, uglavnom Brazilci sa portugalskom putovnicom, i tako je bilo. Jednostavno, čestitali smo boljoj ekipi. To je ono posljednje kolo. Sve ste rekao, definitivno je tako. Da. Ali mislim da smo s obrazom i oba dvije te utakmice odigrali, da su na koncu konaca reakcija publike u domu odbojke sve rekla u konačnici utakmice koju smo časno gubili, i to je nešto što nas apsolutno veseli i tjera zapravo na još više, još bolji rad, i nadam se da ćemo imati snage i da ćemo imati i uvjeta financijskih da prijavimo Ligu prvaka, odnosno kvalifikacije za ovu sezonu. Do 1.8. je zapravo deadline, tako da zadnjih 5 dana 7. mjeseca će se donijeti odluka na razini kluba da li ćemo prijaviti Ligu prvaka ili neki drugi europski kup. Naravno da ja, moja malenkost će inzistira da to bude Liga prvaka, obzirom da psihološki gledano je to igračima
puno bi značilo igračima da znaju da će igrati Ligu prvaka, a i ako se ne uspije s obzirom na mogućnost problema financiranja naredne sezone, nastavlja se igra u kupu ceva Europe, tako da, da jednim, ajmo reći, mudarce možemo dvije muhe zadovoljiti i zadovoljiti igrače i krenuti još jednu stepenicu dalje u cijeloj priči. Da, ja moram kazati, evo meni osobno je bilo prekrasno u domu Bojan Stranić gledati ne samo mušku mladost, nego i žensku mladost, dakle odbojskaški klub. Ja govorim o klubu, da. To su utakmice koje su posebne. Ti kad čuješ zapravo onu himnu CEO-ve Lige prvaka, to je već nešto posebno. I sav taj, i mislim da toliko publike željno prave vrhunske evropske svjetske odbojke, da mislim da su to i dokazali zapravo ove sezone sa posjećenošću i tako dalje. E, sada. Zagreb voli. Zagreb kao grad, Zagreb voli, sportski grad, voli Ligu prvaka. Da. U bilo kom sportu, tako da je važno da se ta tradicija nastavlja i zato mislim da bi trebali naći na bilo koji način mogućnost da i ove sezone prijavimo tu razinu natjecanja. Dobro, a što se tiče Mevze, finalisti smo bili ove godine, odnosno vi sa svojom ekipom, sa svojim momcima odigrali ste isto prekrasno, jer ja mislim da u regionalnoj toj, kako oni kažu, srednjeevropska ili južnoevropska odbojkaška liga, ne znam službeno kako se u Europi oslovljava, nama je Mevza liga. Službeno je srednjoevropska liga, da. Da, srednjoevropska liga, da. Pa to, znači Mevza liga, finale, odlična utakmica protiv Kalcita u polfinalu, finale protiv ACH iz Ljubljane, jedne evropske momčati, zapravo momčat koja igra i ligu, koja je igrala Ligu prvaka u onoj grupnoj fazi, gdje je svakako finale je bilo u Austriji, ali mlado zapravo 20 godina nije bila u tome natjecanju, mislim da je mladost 4 titule uzela, dakle južnoevropske te regionalne lige, ali 20 godina se čekalo na takav jedan uspjeh. To je definitivno uspjeh. Pa naravno da je uspjeh, ne treba biti tu sad previše skroman, mislim. U tom natjecanju su igrale 4 ekipe koje su zvanično nastupale u natjecanju Lige prvaka prošle sezone. Znači, tako je, da. Zagreb, Mlado Zagreb, Jedinstvo Brno, Postojilnica Austrija i ACH Ljubljana. 8 ekipa, 4 su bili učesnice natjecanja Lige prvaka, prema tome što u kvalifikacijama, što u grupnoj fazi. Prema tome sama snaga, a ostale ekipe su zapravo bile drugo plasirane u svojim državama. Znači top onaj koji je u tom momentu bio u te, ajmo ih nazvati, 4 države, dakle su ekipe došle. I smatram u klubu da je to doista bitan uspjeh s obzirom na... godine naše koji smo nastupali prošlu sezonu, ali kažem, mi želimo više, želimo dalje, imali smo doista razrađen program za probice u grupnu fazu Lige prvaka u sezoni 2021. Nažalost, desilo se svima što se desilo, mi isto tako smo jako osjetili posljedice ovog problema sa virusom. Mjesecima smo već, to mogu otvoreno reći, od igrača, igračica, ljudi u klubu, trenera na 50% primanja koje smo do tada imali i vrlo vjerovatno će to trajati još do početka 8. ili 9. mjeseca. Tako da vam ja u ovom času ne mogu vam reći na koji način i sa kojim sastavom ćemo se predstaviti u inozemstvu za iduću sezonu. Vrlo je rano o tome pričati. Nadam se da ćemo koncem ovog mjeseca biti jedno, a realnost i mogućnosti ovise očito u ovo vrijeme o nečemu što mi ne možemo riješiti, a to je taj, što je taj virus. Molimo svi Boga da to cjepivo dođe što prije i da se ta priča privede kraju. Sami ste doživjeli svi što ovo čemu pričamo, prema tome znate, svi znaju zapravo kakve su posljedice tog
tog, kako da ga nazovem, te prirodne nesreće, sačekat ćemo, strpit ćemo se, dali smo svi svoj obol, svi u vrijeme problema i sa ponosom možemo tražiti da živimo normalno dalje, samo to, ništa više. Evo. Tako je, da. Znači, ne možete mi potvrditi zapravo koji će roster biti igrača. Ja sam vidio da na spisku... Ja mogu reći da imamo plan A i plan B. I mi smo tu priču završili tijekom ovog tjedna. Naravno, plan A da je sve normalno. To je 13 igrača koje mogu vam imena nabrojati u svakom slučaju. Ja to zovem seniorsko-juniorsko-kadetski tim, to su samo isključivo domaći igrači, jel? Za iduću sezonu. A plan A, ovisi, opet ću ponoviti, i sami znate o financijama, ukoliko se otvore prostori da će sve biti normalno, vjerujem da ćemo onda imati mogućnost dovesti dva dobra strana pojačanja i krenuti ajmo reći, prolasku u grupnu fazu Lige prvaka. Da, to je onda dobra priča. Znam da Stefan Kovačević on je napustio klub, jel da, on nije više srednji bloker iz Vojvodine. On je otišao. Josu Rajić i Pulijan otišli nakon onog poraza od Benfike ili u tom periodu. Tako je. Da, on je otišao u Ukrajinac iz razloga toga što je on imao već ugovor pred dugo završetka turnusa kvalifikacija za Ligu prvaka. I da smo prošli u grupnu fazu, on bi otišao, obzirom da ima izdašan ugovor u Kini. I njemu je taj period treninga i utakmica s nama mjesec i po dana jako dobro došao da ostane na razini igrač koji, moram vam reći to otvoreno, bio je baš ružno reći jeftin, ali je bilo vrlo povoljna financijska ova priča oko njega, tako je bilo ugodno. Da. To je znači bilo uzajamno dobro. Šta će se desiti ove sezone, kaže, ćemo se još 3 tjedna, vidjet ćemo, imamo, rekao sam, plan B je jasan, ne znam da li znate, mi smo prije 2 tjedna potpisali Zeljkovića, primača napadača iz Mladosti iz Kaštela, u stvari on je igrač Splita. On je od prošle godine reprezentativac. Da, naš reprezentativac i mislim da smo s time nadomjestili odlazak našeg Marjelića na toj poziciji. Jedan izuzetan tehnički potkovan igrač i sjajan karakter koji će svojom, ajmo reći, agresivnošću i sportskim poštenjem, da se tako izrazim, davanjem 120% svojih mogućnosti na svakom treningu utakmici i tekako podići atmosferu u ekipi. I jako se veselim da smo uspjeli dovesti tog momka u Mladost. Vjerujem da će i njemu tu biti dobro. Tako da, eto, to je ono što sam želio reći, da smo donekle zadržali tu razinu domaćeg kvaliteta. Još je klub u pregovorima sa Sandrom Dukićem da ostane još jednu sezonu. Njemu je ugovor istekao, to je stvar jasna. On je, da, ne znam da li znate ili ne, ali on je završeni pravnik. On je završen pravnik. On je iz Opatije ili Rijeke? Da, on je iz Opatije. I on je jednostavno, se, ajmo reći, u jednoj fazi života gdje se sad dvoumi da li da se posveti struci ili da još godinu dvije nastavi igrati odbojku. Ja vjerujem da će klub naći načina da ga uvjeri, obzirom da i ta reprezentacija je krenula dobrim putem prošlu godinu, a on je reprezentativac, član postave, da pomogne i u tom dijelu priče da se hrvatska odbojka što više podigne na razini Europe. Vjerujem da će klub naći načina i mogućnosti i snage da ga privoli da ostane još sezonu dvije, kako u klubu, tako i reprezentaciji.
Da, mislim da ste njega, on je onako polivalentan igrač. A, on je izuzetno polivalentan. Znam da ste ga znali staviti na srednjaka i na primača pucača. Tako je, ovisilo je o stanju u momčadi, uglavnom u zadnju fazu prvenstva ovoga srednjoevropske lige je igrao konstantno na poziciji primača. Mnogi su se iznenadili učinkom njegovim, ali pokazalo se da je to jednostavno dobro rješenje i zato nam je, meni osobno i ekipi i svakom ko poznaje naše igrače, bilo bi nam svima izuzetno, izuzetno važno i drago da se taj igrač odluči da još nastavi s odbojkom bar godinu dvije, da ono što može, a može puno da da. Da. A mladi tehničari Višić, Bakonje, oni ostaju u klubu? Pa to je nešto što je, ajmo reći, temelj našeg rada i temelj naše kvalitete. Lijepo imati takva dva talentirana igrača na toj poziciji, tim više što su u ovom momentu njih dvojica apsolutno dva koplja iznad svih ostalih dizača u Hrvatskoj. Lijepo za klub i lijepo za budućnost nacionalnog tima. Treninzi su izuzetno kvalitetni, baš zahvaljujući tome što imate dva ravnopravna igrača na osnovnoj poziciji. Ja zapravo kao trener imam tu teoriju da ako imate dobrog dizača, onda je to jedan čvrsti stup oko koga možete doista savijati najljepše stvari, najljepše priče. Mi to imamo, naravno oni su još uvijek jako mladi za ulogu koju igraju, ali iz dana u dan vidim da napreduju, pogotovo u taktičkom smislu, i ozbiljno razmišljamo da će njih dvojica za godinu dvije biti zapravo osnova i nacionalnog tima koji će trajati bar 10 godina. To je nešto što se sad već nameće nakon Žukovskog, da imamo rješenje i da na toj poziciji mirno spavamo kao, ajmo reći, muški dio hrvatske odbojke na nacionalnoj razini. A istovremeno ćemo tražiti opet njihove nasljednike i nadam se da ćemo u tome uspjeti kao i na drugim nekim pozicijama. Evo, malo smo raširili priču, ali možda će dobro. Biti sam. Lijepo je slušati sve o mladosti ovako, ja bih kazao insajderske informacije, ono što se možda i ne može baš pročitati po novinama, dobiti u svakoj vijesti, tako da je to... Tomislav, sad je vrijeme, zadnje ovo vrijeme, zapravo su to bili ciklusi, mini ciklusi, gdje ste vi mogli do kraja snimiti dobre i lošije strane tehničke pojedinog igrača. I zapravo je to jedan sad, ova pauza je zapravo priprema za svakog individualnog pojedinačnog igrača da se rješavaju ti sitni problemi koji su evidentirani i s kojima se zapravo u narednom periodu, kad se počne trenirati 3 tjedna, može ispravljati ta neka, ajmo reći, sitna anomalija kod pojedinog igrača. I to je ova faza koja je prošla, koju smo danas završili, je bila baš jedan period gdje smo već s tim krenuli i do kraja zapravo snimili što bi trebalo kod koga. I ja vjerujem da mi u ovom času imamo 18 igrača gdje je najstariji 24 godine, da, na koje se može ozbiljno računati duži period vremena. To je tako fenomenalno, da. Tako da sigurno ćemo dati obol nacionalnim timovima kao što smo to do sad radili. Kako će izgledati to prvenstvo Hrvatske, mi ćemo prijaviti naravno sve ove igrače koje sam spomenuo. Tu će biti i dobrih i slabije i manje dobrih utakmica, ali će s druge strane ti najmlađi imati više prilike, recimo, za igrati, što je opet bitno. Kao i vi, ona stara, daj Bože da sve bude u redu sa zdravljem, sad to mislim na ovu globalnu problematiku s virusom. I napravit će se ono najviše što se može za idućoj sezoni, to sam siguran. Evo, tako da... Jedno pitanje vezano uz odbojku na pjesku je, dozvoljavate svojim igračima u ovom... U periodu kada nema sezone,
Znači, da. To su za narednih tri tjedna, apsolutno dozvoljavam. Za vrijeme sezone to je apsolutno nedozvoljeno, jer je kontraproduktivna priča. Pjesak i, ajmo reći, Taraflex, to su dvije fiziološke, kako bih ih nazvao, problematike. Jel? Jedno s drugim ne ide, i dok je sezona indoor, onda to ne dolazi obzir. Oni sad mogu igrati beach volley, ali moraju isto tako raditi na, i tekako na stabilizaciji, na, da skratim priču, na toj statičnoj snazi, da ne bi došlo do neke povrede. Ali, oni to znaju. Ja znam da mnogi odbojkaši i odbojkašice zapravo kažu da je to potpuno drugi sport, da to nema veze s ničim. Dvoranska odbojka i odbojka u pjesku. Kontraproduktivno isto vremeno igrati dvoranski i pjesak, to je zapravo nemoguće. Da, da. Fiziološki je nemoguće. Da, recite mi, idemo malo na reprezentaciju. Vi ste 4 puta u 4 navrata bili izbornik hrvatske reprezentacije, ako sam ja to dobro gledao, kroz povijest. Da. I onaj najveći uspjeh zapravo hrvatske muške odbojke je bilo srebro u Europskoj ligi. Je se reprezentacija kvalificirala na svjetsko prvenstvo jedno jedino, nažalost, to je davno, davnih dana, prije 18 godina, 2002. u Argentini sa Igorom Arbutinom, tada je on bio izbornik, a vi ste imali taj uspjeh osvajanja srebra Europske lige i mislim da je to polučio i Igor Šimončić, par, odnosno 5-6-7 godina kasnije. Vi ste, po meni ste vi to sve precizno izanalizirali, sve što ste rekli je točno. Da. Razlike neke postoje u, ajmo to reći, u broju reprezentacija koje su prisutne, recimo bile prvi put kad se Hrvatska plasirala na prvenstvo Europe 2005. u Rimu, na prvenstvo Europe je bilo 12 sudionika. Nakon toga je bilo 16, danas su tu 24 reprezentacije sudionici prvenstva Europe. To su neke razlike koje se mogu komparirati kad je rezultat u pitanju. Što se tiče ovog svega drugog, mislim da ste sve točno kazao. Ako još nešto trebam dodati o ovome što ste vi rekao... Ali pa je li, ja sam htio pitati, je li taj nivo odbojke koje je nudila tada reprezentacija sa Čoškovićem, to je Omrčen, to je i Žukovski tada već igrao. To je konkretno pitanje i vrlo mi je drago da ste ga postavili. Sa Rajićem, Krnićem i tako dalje, za usporedu, neku paralelu povodu. To je bila jedna generacija, ja sam rekao, nakon kvalifikacija za prvenstvo svijeta 2006. godine, gdje smo mi doživjeli debakl, ne znam sad da ulazimo u neke događanja, vi znate da sam ja poslije ovoga kvalifikacija za Europsko prvenstvo 2005. godine, zapravo 2004. kvalifikacija u Zagrebu, što je Hrvatska prvi put se plasirala na prvenstvo Europe, bio smijenjen. Da. Onda je reprezentacija 2005. godine išla na kvalifikacije za prvenstvo svijeta i doživjela debakl u Finskoj sa tadašnjim izbornikom Andrejom Urnautom. Ja sam tad rekao da je to apsolutno zločin da naša ta generacija nije otišla na prvenstvo svijeta. I to smatram da je doista Božji grijeh što ta generacija, dakle Omoč, Krnić, Ćošković, Kovačević, Vulin, Boris Kijević i da ne nabrajam dalje Roko Sikirić, nije bila osvajač velike svjetske medalje. Zato je imala potencijal, zato je imala kvalitetu na koncu konaca karijere nekih igrača koje sam spomenuo. Da. Završile možda prije godinu, dvije, ili dokazale da su to bili igrači vrlo visokog svjetskog kvaliteta. I to je to.
Vrijeme je prošlo, međutim, u cijeloj toj priči je interesantno nešto drugo. Sad kad ste me već ponukali, spomenuo sam neka imena. Mene je sada, zapravo šta me muči i šta me zapravo smeta, i zanima me, kao i vas vjerojatno, je li moguće da jedan Igor Omrčen, jedan Inoslav Krnić, nemaju prostora da rade u Hrvatskoj odbojci. Meni je to nenormalno. Meni je to, znači, jedan Omrčen koji je bukvalno cijeli svijet poznaje i kao igrača i kao čovjeka, koji je u Japanu totem, koji je u Italiji Boži, što se kaže, ono, bog odbojke. Je li moguće da mi nemamo toliko, bit će otvoren do kraja, pameti u glavi da jednu takvu osobu ne iskoristimo, da nam odbojku učini boljom, da nam učini odbojku kvalitetnijom i da, da nas jednostavno plasira na razini Europe i svijeta kroz svoje ime i kroz taj žar koji nosi u sebi. Jedan Inoslav Krnić, koji je osoba kojeg bi svaki trener poželio za suradnika na bilo kojoj razini, koji isto tako može dati strahovito puno hrvatskoj odbojci, su jednostavno stavljeni sa strane. Meni to nije normalno. Da skratim cijelu. Da, mislim da se to ponavlja iz sporta u sportu u Hrvatskoj. Da. Ja se ispričavam, ja još godinu i pol dana idem u, ajmo reći to, časnu mirovinu, ali da takvi ljudi, takvi, kažem, ljudine od odbojkaša nemaju prostora u hrvatskoj odbojci, to je doista, doista sramotno i, ja bih rekao, teško za shvatiti. Jednostavno ne shvatim. Da, nažalost je to tako. Evo, moje mišljenje da je previše sporta u Hrvatskoj koje funkcioniraju na taj način, da ne koriste ta poznanstva svjetska, te svjetske uloge naših sportaša kasnije kada se oni sportski umirove, dakle da postanu, da budu na tim bitnim funkcijama. To je jako bitno. Ja znam da njih zanima isključivo teren i igra i kako da to kažem, čak ne struka u toj mjeri da se bave čistim trenerskim poslom, nego imaju sigurno puno dobrih ideja oko organizacije, oko ljudi koji bi trebali raditi sa ekipama i tako dalje. Znaju to puno, puno bolje od onih koji donose odluke, ali da. Evo, ja sam samo postavio pitanje da li je to stvarno normalno da je to tako. Dobro, idemo podsjetiti, ako može, ono što smo prije ovoga razgovora zapravo konstatirali, da će se u početkom rujna mjeseca, znači, odigrati, to će biti prve natjecateljske utakmice najvjerojatnije, da će se odigrati polufinale muškog i ženskog kupa, hrvatskog kupa. Mladost gostuje u Kaštelima, jel tako? Zagrebačka Mladost. Tako je. U Osijeku će odigrati Osijek i Split. Tako je. To je 5. i 6. rujna, sada se ne zna točan dan kako ste kazali. I finale je 12. rujna u Zadru. Tako je. I muško i žensko finale. Tako je. To je samo, kažem, to je samo da se zna, znači, za našu cijenjenu publiku. Otprilike to bi mogao biti početak možda... Ja bih ga nazvao krajem prošle sezone, naravno, aktivnosti, da, naravno, ali to su utakmice zapravo od sezone 19-20, ja? A početak novog života i tako dalje. Potpuno ste dobro rekli, to je pitanje, naravno, pitanje da li će to struka epidemiološka dozvoliti i na koji način ako dozvoli. Recite mi, vaše poznanstvo, da li ste se ikad upoznali zapravo sa Igorom Juričićem, pa trenerom? Evo, ja to osobno ne znam, moram vas pitati na taj način. Ja samo znam da je gospodin... Ja Igoru Juričiću dvede. Dva desetljeća u Francuskoj, ja mislim da je bio. A sada će biti trener, odnosno već je, Belogorija iz Belgoroda. Baš,
informaciju, ja sam Igoru Jurišiću bio trener u Varaždinu 94. na 5. 5. na 6. Malenkost ga je, ajmo reći, nagovorila da dođe u Varaždin. Tamo se stvarao jedan sjajan klub u to vrijeme. Igor Jurišić je bio isto tako jedan polivalentan igrač kojeg sam poslije preporučio da budem otvoren svom klubu Zagrebačkoj Mladosti. On isto tu bio. A zadnji put smo se vidjeli kad smo igrali Kupceva u Belgiji prije 4 mjeseca, 5 mjeseci, njega i njegovu suprugu Sanju. Lijepo smo razgovarali poslije utakmice, družili. Bio je i Peris, naš trener koji je iz Karlovaca inače. Tako da mi je jako dobro poznat. On je od ove sezone trener u Belgorodu u Rusiji. Tako je. I drago mi je bilo to jako čuti, s obzirom da imamo kvalitetnih naših trenera koji su zapravo bili na dispoziciji da preuzmu nacionalni tim, međutim savez odlučio na strance i to je to. Ovo što se desilo sa Juričićem ukazuje na to da sam rekao istinu i iskreno mi je žao što takvi treneri poput Arbutine, Juričića, Perisa nisu zapravo uzeti u obzir. Zapravo ja i ne znam ko je donio odluku oko... Ali evo, ali sada se Arbutina spominjao da će možda preuzeti mladost, žensku mladost. Odnosno, naše cure. Nešto je bio on, ali na kraju Leonardo Barić iz Rijeke je postao trener. Ja za tu kombinaciju stvarno ne znam, a koliko ja znam, a znamo svi da je trener ženske ekipe od iduće sezone Leo Barić. Da, Leo Barić. Dobro, ja sam nešto pročitao, ja mislim o Sportskim novostima, dakle da Arbutina isto, ali kako njega spominju zapravo iz sezone u sezonu, no dobro. Oprostili smo se sa Sašom Ivaniševićem nakon 4 godine, a ne znam, meni je ostao kao fenomenalna draga osoba, čovjek koji stvarno je uvijek bio spreman za razgovor i funkcionirao sa tim curama, po meni genijalno. A rezultati sve govore, vi ste tu da. Rekao ono što zapravo rezultati potvrđuju i to je to. Evo, baš mi je lijepo to što smo saznali, dakle, za Juričića, da je vaš Pulen bio nekada, dakle u Varaždinu, klubu koji se može pohvaliti zapravo da je u hrvatskoj povijesti uz dvije mladosti jedini bio prvak Hrvatske, to 2 puta, je li tako? Tako je. A recite mi sa Borisom Breščićem. Boris Breščić je, trenutno s njim sam naravno kolega Breščić, on je dugo radio u Puli, nakon toga je radio u Sankt Petersburgu, u Ekaterinburgu, znači u Raločki, tako je, kao trener nekadašnji Sverdlovsk, sad je to Ekaterinburg. Radio je sa mladima curama, a od prošle sezone je kondicioni trener u Kazanu, opet ženske ekipe, gdje je naša Samantha, Samantha Favars. Obično se sretnemo na ovim državnim prvenstvima mlađih kategorija, kadeta, juniora i tako dalje. Nadam se da je dobro sa zdravljem i to je to. Da. On je nešto stariji kolega, ali ne. Dao je svoj obol i odbojkaškom klubu Puli. Oni su svoje vremeno bili dosta dobro organizirani, kvalitetni. Šta se dešava od zadnjih godina ne znam. U svakom slučaju želim im sve najbolje. Super, evo. Recite mi ovako samo za reprezentacije ili ajmo reći globalno gledajući. Koja je škola odbojke, koja je po vama onako top, ako gledamo neka južnoamerička ili neka od evropskih ili možda ruska škola odbojke, da li se to može uopće tako klasificirati na neki način? Ja bi tu istaknuo Poljake i Ruse. Poljake i Ruse, mislim, oni ljudi naravno visoko profesionalno su organizirani, nemaju financijskih limita, rade selekcije na vrijeme, sa svim mogućim
sa svim mogućim, da kažem tako, analizama koje su potrebne od psihologije igrača, fizionomije igrača, ako hoćete antropometrije, anatomije, tu ne prepuštaju ništa slučaja, imaju ogroman broj igrača na dispoziciji koje mogu usavršavati. Na koncu konaca, već su desetljećima u svjetskom vrhu jedna i druga nacionalna selekcija, kako muški, tako i žene. I to što oni rade, rade vrlo, vrlo ozbiljno, vrlo studiozno i mislim, po meni najbolje na svijetu. Brazil, Južna Amerika, to je opet jedan drugi, kako da kažem, gen, druga psiha, druga vatra, više ajmo reći organizirana improvizacija nego što je ovako složen stručni rad po ciklusima i tako dalje. Naravno, veliki broj ljudi u pitanju. U Brazilu znamo da ima skoro 200 miliona ljudi, prema tome. Ali ima i velikog broja sportova raznih, nogomet prije svega, pa ako hoćete košarka, pa evo u zadnje vrijeme rukomet, vidjeli smo da su igrali nezapaženo na prvenstvu Europe. Odbojka je nešto što je poseban pijedestal, imaju u Brazilu, oni su tamo, što bi rekli, sve te krave. Isto tako profesionalni, međutim ne ni blizu kao što su to Poljaci i Rusi. Italijani 90-ih, meni je to fascinantno bilo, Italijani, ja sam živio tu odbojku. Tada sam bio 20-godišnjak, pa onda. Međutim, vi morate znati da Italijani nikad nisu bili olimpijski pobjednici. Znam, da. I sumnjam da će biti. Ja im želim da budu, naravno, ali Italijani imaju dosta naturaliziranih igrača u nacionalnim timovima. Da. I muški i žene, jel? I tu je razlika njih, Poljaka, recimo Rusa, Brazilaca. Da se raščistimo, ne želim ja prejudicirati ništa, ali zamislite jednu Italiju bez ovoga Juan Torene, bez Zajceva, da ne nabrajam dalje. Jel? Tako da, evo, u zadnje vrijeme su Poljaci krenuli njihovim stopama, uzeli su pod svoje najboljeg igrača na svijetu, Leona. Gilfreda Leona, da. Dobro, su postali prvaci svijeta, ljudi, tako. Da, ali on je koliko sam čuo, on je dugo zapravo živio u Poljskoj, on ima i sa Poljakinjom djece, nije se vjenčao. Jedan sjajan momak, jedan sjajan lik, kao igrač, sami znate, gledao ste glupo uopće da govorim na koje kvaliteti. Da. I drago mi je da je završio na takav način, jer Poljaci su doista odbojkaška nacija, reprezentacija koju prate tisuće navijača gdje god igraju u svijetu i na koncu konaca ta ulaganja, ne mislim samo u novcima, nego i tih ljudskih resursa, drago mi je da zasluženo stoje na pijedestalu svjetske odbojke. Znači, aktualni prvaci svijeta. Veselio sam se ovim olimpijskim igrama, da vidim obračun njih i Rusa, međutim, desilo se što se desilo, ali evo, brzo će 21. i brzo će Tokio, pa ćemo, ajmo reći, zajedno pratiti šta će se dešavati. Da, jer to što ima Poljska, ta količina navijača meni uvijek ostaje u pamćenju, svjetsko prvenstvo, mislim da je to bila prva utakmica otvaranja svjetskog prvenstva na olimpijskom stadionu, nogometnome, pa to je, mislim da je 64.000 ljudi kad su pobijedili Srbiju 3-0. Tako je, da. Zapravo su ih pobili, to je utakmica, to je bio doista svjetski spektakl. Doista. Svjetski spektakl, eto, dvostruki svjetski prvaci unazad, dva svjetska prvenstva, zapravo tri krune u povijesti, to je definitivno potvrda onoga što ste kazali po meni, da je to top reprezentacija i ta škola, dakle, Poljska škola odbojke. Dobro, evo, vrijeme kako je, iscurilo je nekih 50 minuta razgovora sa vama, ne znam, ja se sjećam jednog intervjua, kako ste kazali, mislim da je bilo oko prije 10 godina, ako ne malo više, ne znam koji novinar bio u pitanju kada vas je pitao
Gdje se vidite za 10 godina? Vi ste rekli pa negdje u Dalmatinskoj Zagori, jedna lijepa mala kućica i tamo u miru uživam pod suncem. Ali evo, prošlo je više od 10 godina, a vi ste još pa, uvijek aktivni. Dobro, ja sam ljubav rekao na početku. Prema svojoj odbojci, to pršti iz vas. Sve istine. Evo, nebine i budite uvijek da će ta izjava biti tada i potvrđena, što sam rekao onda, to tvrdim i sada. Nadam se da ću ovih godinu i pol dana ostaviti još jedan, ajmo reći, broj kvalitetnih mladih igrača na dispoziciji onima koji će doći za mene i vrijeme je da odem u mirovinu nakon toga i da pratim ovako, kako bi rekao, uz čašu hladnog pića šta će se događati i u Hrvatskoj i u europskoj i u svjetskoj odbojci. Pa da. Puno je lakše, mora se priznati da je puno lakše, sigurno da nema toliko ipak stresa i nervoze kada se ovako ispred malih ekrana jednostavno prati, nego vjerujem na klupi naravno, trenera izbornika. Neuporedivo je Tomislav, to je druga priča. Evo, nadam se da ćemo se vidjeti uživo, da će nam to prilike dozvoliti malo da porazgovaramo prije možda kakve sljedeće utakmice, kvalifikacija za Ligu prvaka ili da to bude neki drugi slučaj možda hrvatskog prvenstva ili eto, nadam se da će Sport klub Televizija i dalje biti uz odbojku, što i je, mi smo već godinama uz talijansku odbojku, europsku odbojku, dakle Europsku ligu prvaka, CEO Cup pratimo, Mevzu ligu smo pratili, dakle to je ono što nudimo stvarno ljubiteljima odbojke da uživaju na našim kanalima što se tiče ponuda utakmica, eto kažem i sada iz Grčke ovih dana imamo to polfinale kupa što je opet jedan Olimpijakos, isto tako nekada moćna i europska ekipa, ali stvarno sjajna odbojka. Eto. Ja vam se zahvaljujem na ovom razgovoru, na vrijeme što ste proveli sa mnom, što ste nam ponudili puno toga interesantnog, nadam se i našim gledateljima, što drugo, puno zdravlja, da vam poželim puno sreće, uspjeha sa mladosti i jasno vašeg prijatnog uspjeha, uspjeha u prijatnom životu. Vama hvala i ja vama isto tako želim da imate što više programa od 9. mjeseca pa dalje, to znači da će ova problematika sa virusom otići u povijest i to je to. Evo. E, tako. I veselim se da se vidimo. Živjeli, pozdrav vašim gledateljima. Ćao, čao. Ok.